Nogometaši pulskog prvoligaša NK Istre 1961 u nedjelju u 33. kolu Hrvatskog nogometnog prvenstva gostuju u gradskom vrtu kod Osijeka. Trener Puljana Gonzalo Garcia na konferenciji za medije uoči putovanja u Slavoniju istaknuo je. Tomorrow we go to Osijek. U nedjelju nas očekuje utakmica protiv jedne od najboljih momčadi lige koja se bori za sam vrh među prve četiri pozicije na prvenstvenoj ljestvici. To je ekipa koju uvijek pariramo i kompetitivni smo, a utakmica će sigurno biti zahtjevna. Zadnju smo utakmicu protiv njih dobro odigrali i borili se, stvarali prilike. Oni imaju dobar tim i znaju iskoristiti dobar trenutak i to je jedna od njihovih jačih kvaliteta. Ali mi imamo dobre igrače. Ako niste 100% fokusirani, onda imate problem. Osječani će zasigurno biti motivirani i pod imperativom pobjede kako bi zadržali korak s vodećim Dinamom. Što se tiče sastava, trener Garcia neće moći računati na Luku Marina koji još nije spreman. Van stroja je i Matić te Antonio Pereira koji ne može igrati zbog žutih kartona. U sastav se vraća Lisica nakon poduljeg oporavka, iako su ozljede još uvijek tu. Jedan od onih koji konkurira za sastav je i branič Mauro Perković, koji se unatoč ozljedi oka oporavio i spreman je za nedjeljni dvoboj. Kaže da su dobro trenirali te ističe. Spremni smo na Osijek, pokazali smo u prijašnjim utakmicama da se možemo nositi s njima i tako ćemo ići ovaj put. Idemo gore uzeti bodove i idemo po pobjedu nakon dugog vremena. Kvalitetna ekipa, stvarno kvalitetne igrače, ali pokazali smo osim u Osijeku da se možemo nositi sa njima. Stvarno smo ih nadigravali i sve, ali jednostavno imaju te kvalitetne igrače koji našu najmanju pogrešku iskoriste, tako da ovaj put ćemo se potruditi da uzmemo bod ili sva tri. Susret između Osijeka i Istre 1961 igra se u nedjelju u Osijeku s početkom u 17 sati, a vodit će ga sudac Duje Strukan iz Splita.